Kada je početkom veljače u prostorijama Ministarstva pomorstva, prometa i infrastrukture upriličeno potpisivanje ugovora o izgradnji mosta Trogir-Otok-Čiovo, trogirskom gradonačelniku Ante Stipčiću i njegovom zamjeniku Radovanu Sladišiloviću nije bilo omogućeno obraćanje predstavnicima medija, pa su to učinili ispred zgrade ministarstva. Prilikom svečane inauguracije Kolinde Grabar-Kitarović, Stipčić je pozvao predsjednicu da uveliča svečanost početka radova na mostu i postavi kamen temeljac budućeg mosta, na što je predsjednica odgovorila kako će rado doći. Stipčić kaže kako je sve počelo još prije godinu dana. Ničim izazvanim u novinama osvane od ministra izjava da će se boriti protiv lokalne samouprave da taj most se izgradi. U tom trenutku svi u gradu, sve političke stranke u gradu i ja sam isto tako kazao da most je najvažniji nama ovdje u lokalnoj sredini. Nitko od nas nije protiv gradnje mosta, svi smo mi za most i svi smo mi oni koji dajemo od sebe da taj most doista bude izgrađen, da on bude rađen svih besprekidno, da se ne prekida ni ljeti radovi. Dakle, sve smo dali u tom pravcu. Trogirani most očekuju već desetljećima. Velike gužve preko stare gradske jezgre nekad bi uzrokovale potpuni prometni kolaps, što znači odsječenost okruga Slatine i Arbanije od ostatka svijeta. Zbog toga je na tom dijelu uvijek trebala biti dežurna ekipa hitne pomoći i vatrogasaca, koji u slučaju intervencije ne bi mogli doći na vrijeme na Čiovo. Mnogi gledaju situaciju ne onakva kakva jest, nego gledaju onakva kakvi su oni u tom trenutku. Ajmo to odbaciti. Ja ne bježim od toga da u ovom trenutku nije ministarstvo na vrhu svega, Ministarstvo pomorstva, prometa i veza i ministar Hajdaš Dončić. Ja ne bježim od toga da ovo ne rade Hrvatske ceste. Ali ne može ni jedno ministarstvo, ne može biti bez lokalne samouprave. Gradnja novog mosta je projekt nacionalne razine i nositelji projekta će organizirati događanja vezana uz taj projekt, kao što smo organizirali javno potpisivanje ugovora na natječaju sa izabranim izvođačem radova, poručili su medijima iz ministarstva. Naglašavaju da će biti pozvani i predstavnici lokalne uprave i samouprave, što znači i gradonačelnik Stipčić, a pokušaje politizacije, pa tako i pokušaje svojatanja projekta, ne žele komentirati jer to drže bespredmetnim. Ja pozivam ministra, neka pozove i predsjednicu države na početne radove kamen temeljac, neka pozove i premijera, neka pozove i predsjednika sabora. Ajmo se svi okupiti u ovom malom gradu Trogiru, ajmo pokazati to jedinstvo. Ipak, zanadati se je kako dogovori o protokolu svečanog otvaranja radova, vijadukt je u ponedjeljak 16. veljače bez velike pompe počeo s tehničkim mjerenjima i pripremama za gradnju, ipak neće trajati koliko je iščekivanje same gradnje. Ja ponovno pozivam ministra Hajdaš Dončića da slobodno okupi sve u znaku jedinstva. A ja mu obećavam, onog trenutka kad bude most otvoren, bez obzira gdje se on nalazio ili ja, možda tada ja neću biti gradonačelnik, ni on ministar, ja ću ga osobno pozvati da dođe na otvaranje mosta. Radovi su već počeli upravo zahvaljujući činjenici da je ova vlada omogućila sufinanciranje iz fondova Europske unije i zaslužna je za početak realizacije investicije, poručili su iz resornog ministarstva. Splitsko-dalmatinska županija poprilično velike svote novca ulaže u obnovu škola i razvoj obrazovanja u Dalmatinskoj Zagori. Dokaz toga je i rekonstruirana i nadograđena osnovna škola u općini Šestanovac, u čiju je obnovu županija uložila čak 6,5 milijuna kuna. Svečanom otvorenju škole nazočili su splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja te njegov zamjenik dožupan Luka Brčić. 190 osnovnoškolaca iz 13 razrednih odjela ovom je financijskom investicijom županije dobilo jednu od najopremljenijih škola u cijeloj županiji, a omogućena je i jednosmjenska nastava što je od velikog značaja, pogotovo za onu djecu koja putuju iz čak 16 km udaljenih mjesta. I mi u županiji smo zaista sretni ovim današnjim danom. Vidimo nadograđenu školu, vidimo sjajan okoliš ove škole, isto tako i krasno opremljenu učionice, didaktičku opremu, izolaciju, znači energetsku učinkovitost ove škole. Iako u Dalmatinskoj Zagori prisutan svojevrstan trend pada broja stanovništva, zbog sve većeg broja umrlih koji premašuje broj rođenih,
U općini Šestanovac situacija je obratna, pa županija itekako nastoji pomoći u daljem razvoju takvih mjesta. Veselina činjenica da ipak i takovih ima i iz tih činjenica mi uvijek u županiji nastupamo, znači, s one pozicije o ravnomjernom razvoju, pomažemo, znači, gospodarski razvoj, pomažemo opstanak ljudi na ovim prostorima. Dugogodišnja ravnateljica škole Nada Utrobičić zahvalna je što županija prepoznala potrebu ulaganja u osnovnu školu u Šestanovcu, a smatra kako investicija od 6,5 milijuna kuna osigurava budućnost i prosperitet škole, ali i cijelog mjesta. Trend je rasta djece, tako da evo, investicija se nadam isplatila i da će se kroz godine buduće koje nas čekaju, generacije koje dolaze, da će doista imati mogućnosti suvremene naobrazbe i prekrasnog okoliša škole. Također je spomenula kako je izgradnja vrtića u završnoj fazi, a u planu je i izgradnja školske dvorane. Glavni cilj svih u Šestanovcu je osigurati ostanak ljudi u toj maloj općini u Dalmatinskoj Zagori. U fazi je završetak izgradnje vrtića, tako da će, mislim, i to doprinijeti da ljudi ovog kraja ostanu tu, jer imaju vrtić, imaju sve ono što im treba. U planu je, naravno, opet u dogovoru sa Splitsko-dalmatinskom županijom i našim županom Zlatkom Ževrnjem, ovog izgradnja školske športske dvorane. Osnovna škola u Šestanovcu samo je jedna u nizu prostora društvenog i obrazovnog značaja u čijoj izgradnji s velikim ulaganjima sudjeluje Splitsko-dalmatinska županija. U visokom stupnju gotovosti je školska dvorana uz osnovnu školu u Kaštel Novom. Tu školu smo prošle godine pustili u rad. Ona je vrijednosti oko 65 milijuna kuna, ta osnovna škola. Sad je, znači, školska dvorana u planu, za koji mjesec dana bit će gotova, negdje do 6. mjeseca ove godine. Također u visokom stupnju gotovosti je školska dvorana uz osnovnu školu u općini Hrvace. U visokom stupnju gotovosti je i školska, odnosno gradska dvorana u gradu Supetru. U visokom stupnju gotovosti je također još jedna školska dvorana i nadograđena škola u općini Okrug na Čiovu, a krenuli su radovi na novoj osnovnoj školi Ninčevići u Solinu. Spremnost županije za suradnju, obnovu i izgradnju škola i školskih dvorana jako je bitna za cjelokupno stanovništvo županije, jer se na taj način osigurava budućnost i obrazovanje onim najmlađima na kojima županija, ali i svijet, ostaju.